Onda sasvim kratko, dakle ministar Piletić je na toj konferenciji za medije objavio nekoliko stvari koje uglavnom idu u smjeru, idemo to tako reći, ohrabrivanja ili osnaživanja drugog stupa, koji je, slobodno se to može reći, svih ovih prethodnih godina bio sustavno potkopavan, sustavno podrivan. Jednu stvar možemo izrijekom pozdraviti i ona konačno rješava dugogodišnju nepravdu na koju smo i mi dugo godina ukazivali, kao i mnogi drugi, to nije neko veliko otkriće, međutim iz nepoznatih razloga vlada se uporno opirala tome da to riješi. A to je dodatak na mirovinu za osnovne mirovine. Dakle, kad idete u mirovinu koju primate kombinirano iz oba dva stupa, onda dakle, zakon o dodatku na mirovine iz prvog stupa propisuje da vaš dodatak neće biti 27% kao što jeste za sve koji primaju mirovinu isključivo iz prvog stupa, nego 20,25. Tako je bilo svih ovih godina i premda smo dokazivali da je to nerazumno i neutemeljeno, jer su oni neutemeljeno primijenjeni faktor 3/4, sad se to konačno mijenja. I taj dodatak na mirovinu, na osnovnu mirovinu postaje 27%, to pozdravljamo, to je pravedno, bolje ikad nego nikad, ali trebalo im je barem 10 godina da to konačno isprave. Druga stvar koju treba pozdraviti je naravno i dizanje granice za lump sum, dakle za to je onaj dio koji možete povući iz drugog stupa, i to je sad umjesto prethodnih 15, sad je 20%. Ono što jako negativnim smatram, je ideja da, za razliku od dosadašnje prakse, i to od samih početaka, od 2002. obavezni mirovinski fondovi smiju ulagati u nekretnine. Dakle, to je bio aksiom od početka, od osnutka. Jer ulaganje u nekretnine je točno suprotno intenciji i filozofiji onoga što se htjelo postići sa kapitaliziranom mirovinskom štednjom. Ulaganje u nekretnine je najneproduktivniji oblik štednje, niti otvara radna mjesta, niti stvara nove vrijednosti, sve se može ponoviti što je još dobro znano, ali u ovoj situaciji to je ne doljevanje ulja na vatru, to je doljevanje bačve ulja na vatru u požaru rasta cijena nekretnina. Dakle, mi smo svjedoci eksplozivnog rasta cijena nekretnina u Hrvatskoj, što je naravno posljedica mnogih uzroka, ali tako je kako je trenutno. I ova mjera nas još beskonačno mnogo više udaljava od zaustavljanja tog nekontroliranog rasta cijena i od nekog budućeg, a kamoli sadašnjeg priuštivog stanovanja. Još dvije stvari. Ja bih želio zapravo apelirati na ministra Piletića da se konačno ispravi nešto što se možda čini greškom, ali je suštinski važno u zakonima koji reguliraju drugi mirovinski stup, a to je što se zapravo sustavno zaboravlja dobro definirati mirovinu iz prvog stupa. Dozvolite mali uvod. Dakle, mi koji participiramo u drugom mirovinskom stupu, sad participiramo svi. Kad idemo u mirovinu, pa optiramo za tu kombiniranu mirovinu, onda imamo pravo na mirovinu, dio mirovine iz prvog stupa i naravno rezultirajući dio mirovine iz drugog stupa. Međutim, mi dovoljno stari koji smo radili i prije uvođenja drugog stupa, prije 2022. Tu mirovinu iz prvog stupa primamo u dvije komponente. Jedna je ona predhistorijska, prije nego što je drugi stup postojao, a druga komponenta, to je ona komponenta nakon uvođenja drugog stupa, se zove osnovna mirovina. Dakle, ono što se zove osnovna mirovina i što je citirano u svim zakonskim odredbama, to nije kompletna mirovina iz prvog stupa. To je samo dio mirovine iz prvog stupa nakon 2022. godine. Puno puta smo naglašavali u svim relevantnim odredbama zakona o obveznim mirovinskim fondovima, zakona o mirovinskim osiguravajućim društvima i drugdje, kad se referira na mirovinu iz prvog stupa, isključivo u zakonskim člancima piše samo osnovna mirovina. Dakle, na onaj prethistorijski dio se zaboravlja. On se uzima kao folklor. Kao folklor za nas dovoljno stare koji još na tu mirovinu pravo imamo. Ali jednom će to iščeznuti iz sjećanja dovoljno starih ljudi i ostaće slovo zakona kako piše, a slovo zakona piše samo osnovna mirovina. Hitno treba pročešljati sva tri mirovinska zakona i tu odredbu korigirati. Apeliram da se to učini najhitnije moguće. Dakle, to ne mijenja suštinu, to ne mijenja sadržaj, to rješava neki šlamperaj koji prijeti da od šlamperaja sutra postane suštinski važno pitanje. I konačno spomenut ću još nešto što je također negdje izvan radara javnosti, a to je da bismo voljeli znati što se točno dešava sa jednim važnim projektom koji je predviđen u proračunu u razdjelu Ministarstva financija, koji se zove unapređenje mirovinskog sustava kroz povećanje adekvatnosti mirovina, to je tako nedužno ime, on je težak 3.700.000 evra, a radi se o izradi studije, tako kaže. O izradi studije koja treba ispitati isplativost ulaganja mirovinskih fondova u trgovačka društva u državnom vlasništvu. Dakle, zanimljivo je da imamo tu krupnu stavku u proračunu Republike Hrvatske, koja dakle plaća nekakvu skupu ekspertizu za unapređenje poslovanja obaveznih mirovinskih fondova i zanimljivo je da u ovom istupu ministra Piletića, koji je imao za cilj osnažiti drugi stup mirovinskog osiguranja, nema ni govora o tome što ta skupa ekspertiza savjetuje i kako od nje koristi. Evo, to su neka zapažanja, naravno ima još, ali sad zaista tu je vrijeme da stanem i izvolite s vašim pitanjem.